Monografija je pokušaj da se sačuva uspomena na jedno selo, ljude koji su u njemu živjeli i na njihove običaje. Jer sve što se ne zapiše, vremenom se zaboravi i nestane, kaže jedan od autora. Želimo da podsjetimo mlade ljude koji su kao djeca otišli iz Tinje ili oni koji se rodili negdje daleko od Tinje, a čiji su roditelji iz Tinje, na njihove korijene, da znaju ko su bili njihovi roditelji, gdje i kako su živjeli. Za nas koji smo proveli jedan period života u Tinji, ova monografija će služiti da se sjetimo tih sretnih vremena, nekih dragih ljudi, načina kako smo živjeli, kako smo radili, kako smo se družili, kako smo se radovali. U Tinji se ocetu na obroncima Majevice do početka rata živjelo je oko 800 Srba, a danas ih tamo ima 32. Od posle rata, negdje 96. i 97. godine, mi smo sjeli, pa smo pokušavali da to sročimo, pokušali smo da nađemo gdje da dođemo do izvora onih starijih podataka koje mi nismo se sjećali i naš sada već pokojni matičar Stevo Milanović je bio najbolji izvor toga. Poslije smo sarađivali sa našim još komšijom, inženjerom Stevom Vukovićem, koji je to dalje razrađiva. Mnogo toga je u toj knjizi napisano, a možda je moglo još biti mnogo toga, međutim, mi smo za jedno kratko vrijeme napravili jedan najbolji izbor, uključujući i neku duhovnu stranu života u Tinji koje više nema. Pored toga što je uspomena na jedno mjesto kojeg više nema, monografija ima elemente etnološke zbirke, a time i građu koja može poslužiti za naučna istraživanja, kažu autori.